Dobar vam večer, poštovani gledatelji. Počinje dnevnik Vinkovačke televizije. Evo što donosimo. Hrvatska odlučila, više od 66% građana glasovalo za ulazak u Evropsku uniju. U Vukovarsko-srijemskoj županiji, iako je odaziv bio među najslabijim, gotovo 70% onih koji su se pozitivno izjasnili. Primjer drugima u povlačenju evropskog novca svakako može biti općina Lovas. Osim što znaju iskoristiti ono što im se nudi, imaju što i pokazati Europi. Provedba i rezultati projekta koji će dugoročno doprinijeti usklađenost između ponude i potražnje na lokalnom tržištu rada predstavljeni u Vukovaru. Hrvatska je odlučila, više od 66% birača zaokružilo je za, dok je 33% bilo protiv ulaska u Europsku uniju. Na referendumu o pristupanju Hrvatske Europskoj uniji zabilježena je najmanja izlaznost među svim članicama Europske unije. U Vukovarsko-srijemskoj županiji za ulazak Hrvatske u Europsku uniju glasovalo je 69% birača. I dan poslije povijesne odluke mišljenja podijeljena i to naravno po kriteriju jučerašnjeg odabira. Oni koji su zaokružili za, zadovoljni su. Očekivano mislim da ipak Europska unija tržište već je božićni korad naših da u gdje ima radnog mjesta i normalno kretanje roba i sve ostaloga. Prednost. Mislim da su rezultati solidni, ali moglo je biti puno bolje, jel? Ali ja sam za Europsku uniju i prije bila i sada isto također. Zadovoljna sam sa ishodom. Pa drago mi je da smo ušli i to je to. Mogli su biti puno veći, pozitivniji. Ja sam za Europu. I sam sam glasovao za ulazak Hrvatske u Europsku uniju, ne iz nekog oduševljenja, nego zbog toga što mislim da je taj dugotrajan i mukotrpan put prema Europskoj uniji doveden do nekoga kraja i da bi bilo sada šteta propustiti prigodu to učiniti. Ja mislim da je u redu i trebamo. Kad smo došli do ovog stadija gdje još je trebao naša potvrda, mislim da je to u redu. Da je u redu, ne misle oni koji na referendumu nisu podržali pristupanje Hrvatske Europskoj uniji. Pa mislim da je to mali rezultat, da bi bio reprezentativan, da bi na takav mali broj glasova odlučivalo se o sudbini jednog naroda. Jedne države koja jeste mala, ali ipak je u neku roku država. Znam da je bilo za da, ali ja sam osobno za ne. A mala država nam je već barem po nečemu prva u Europskoj uniji. 43,51% najmanji je postotak izlaznosti u svim zemljama članicama Europske unije. Pa mali je postotak, koliko čujem u Vukovaru, samo 25%. Jako mali odaziv, ali s obzirom na ove okolnosti mislim da to nije ni čuda. To je bilo očekivano s obzirom da su nedavno bili izbori, tako da i vjerovatno ljudi nisu bili nisu bili sigurni šta da naprave, nisu bili odlučni da li su za ili protiv, i to je jedan od razloga. Što se tiče slabog odaziva građana, mislim da je on posljedica političkih elita koje su pitanje referenduma stavile kao svoje političke uspjehe. Najslabiji odaziv birača ipak, kako se činilo tijekom prvog dijela jučerašnjeg dana, nije bio u našoj, već u Dubrovačko-neretvanskoj županiji. Ukupno je na 189 birališta u Vukovarsko-srijemskoj županiji glasovalo 38,63% birača. U Vukovarsko-srijemskoj županiji za ulazak Hrvatske u Europsku uniju glasovalo je 47.970 birača. Za na biračkim listićama, dakle, zaokružilo je 69% birača, dok je protiv glasovalo njih 30% ili 21.000. U Vinkovcima je glasovalo oko 47% birača, njih gotovo 68% odlučilo je za. U Vukovaru se referendumu odazvalo manje, oko 35% birača, ali ih je preko 70% za Europsku uniju. U Iloku njih oko 73% je za, u Otoku 66%, a u Županji je za zaokružilo gotovo 75% birača koji su izašli na referendum. Rezultatom referenduma zadovoljan je i prvi čovjek Vukovarsko-srijemske županije. Kao i ostali građani, i župan Galić ima određena očekivanja. Da će stvoriti uvjeti za jedan mir, jednu sigurnost, a isto tako za mogućnost gospodarskog napretka, a
Vjerujem da su to i naši ljudi svjesni, jer druge opcije su neke druge kombinacije koje nisu dobre ni za našu županiju ni za Hrvatsku. Prema tome, ja čestitam onima koji su opredijelili za to, koji shvaćaju ozbiljnost kada se odlučilo da li Europska unija ili društvo sa tim zemljama koji jesu u EU ili neka druga varijanta, mislim da je onda jasno i čisto da je ipak bolja varijanta EU. Sigurno će nam biti bolje, samo trebamo puno raditi, što manje besposličariti bit će u redu. Drago mi da su ljudi glasali za. Ne mislim da ćemo, da će nam biti bolje, možda i neće. Ne vjerujem u dogledno vrijeme, ali za našu djecu vjerujem da će biti bolje. Mislim da će biti pomaka kod nas u Hrvatskoj i nadam se svemu najbolje. Mislim da će biti više zaposlenja, malo više reda u državnim upravama, znači na području Hrvatske, i nadam se svemu najbolje. A zašto se nadati najboljemu objašnjavaju oni koji već imaju iskustva u Europskoj uniji. Ja vam živim povremeno gore i znam kako tamo funkcionira to sve. Žale se, žale, ali još uvijek bi se ja mijenjala s njima, s njihovim životom, rado. Ja dolazim iz Europske unije. Ja živim 40 godina u Europskoj uniji. Tako da ja znam kako je tamo gdje živim, da bi tako trebao biti ovdje. Bilo kako bilo, Hrvati su sa 66% glasova rekli da. Za godinu i pol dana i službeno ćemo postati 28. članica Europske unije. A i već prije nego smo postali članica, neki koriste prednosti u obliku sredstava europskih fondova. Pozitivan primjer stiže iz Cvelferije iz općine Drenovci, u kojoj je 78% birača odlučilo za Europsku uniju. Hvale vrijedan projekt realizira se u malom mjestu Đurići. Što znači Europa i povlačenje sredstava iz europske obitelji, dobro zna Miroslav Jurić iz Đurića, koji je, zahvaljujući bespovratnim sredstvima iz Unije, započeo izgradnju poljoprivrednog objekta, odnosno silosa za otkup žitarica. U srpnju prošle godine prijavio se na natječaj i cijeli postupak trajao je 6 mjeseci. Prijavili smo se na IPAR natječaj, ugovor smo potpisali 5.1. Znači odmah poslije potpisivanja ugovora stekli smo pravo na gradnju i evo, to je bio jedan od razloga zašto smo se odlučili. Vrijednost investicije u početnom dijelu 7.200.000 kuna plus PDV, a kasnije nakon IPART programa idemo sami dalje. Silo će biti izgrađen na površini od 1 hektara. Radimo kompletnu infrastrukturu od skladišta, sortirnice do sušara. IPART program i Europska unija presudili su da Miroslav krene u ovako vrijednu investiciju. Ovo nam je, kako kažem, dodatni razlog, bilo lakše se odlučiti kad ipak se može nešto dobiti bespovratno. Nije bilo jednostavno, jako je zahtjevan program i jako puno papirologije, ali imali smo sreću da smo poprilično sređena firma i nismo imali puno problema. Čak smo dobili maksimalni broj bodova na IPARD-u i sve je bilo iz prvog pokušaja. Ovo je najveći iznos bespovratnih sredstava iz IPART programa za područje najistočnije Hrvatske županije. On je samim tim pokazao da obični, mali ljudi koji uredno dobro posluju, koji prate trendove i koji razumiju probleme svojih kooperanata, dakle poljoprivrednika iz ovoga i susjednih sela, nalaze rješenja. Vidim da je on u svojoj ipak mladosti spram ostalih poduzetnika vrlo odlučan prihvatiti se u koštac sa europskim tržištem i da će on znati gospodariti svim količinama poljoprivrednih proizvoda površina svojih kooperanata. Miroslav Jurić trebao bi biti primjer svima onima koji još uvijek čekaju i razmišljaju o investiranju, kaže pročelnik Andrija Matić. Uvjeren sam da u prostoru županije ima još 10 takvih, evo sada ih ne nabram, nije red, za koje znam da su jednako sposobni i da imaju realno gledajući jednak potencijal, možda čak i veći, ali ne vidim razlog gdje ne postoji taj inicijativni startni dio raspoloženja ili odlučnost da to učinim. Iako su najmanje selo sa svega 8 učenika u osnovnoj školi u Đurićima, za ovo mjesto u Cvelferiji Europa zna. Zahvaljujući entuzijazmu i kvalitetnom vođenju posla, Jurić je napravio pravi potez. Ako sve bude u redu i išlo po planu, prvi kilogrami vršenog žita i ostalih ratarskih kultura i Cvelferije bit će otkupljeni ovoga ljeta. Nije ovo jedini pozitivan primjer iz općine Drenovci. Što se i kako radi u ovoj općini Cvelferije provjerio je u okviru redovitih radnih posjeta općinama župan Božo Galić sa svojim suradnicima.
Bila je ovo prigoda za analiziranje ostvarenog u prošloj godini na području općine Drenovci. Uz župana Galića sastanku su nazočili pročelnik za gospodarstvo Vukovarsko-srijemske županije, predstavnici razvojne agencije Hrasti, Drenovačke razvojne agencije Vjeverica te županijske gospodarske komore. Kako je ovo poljoprivredni kraj, sastanak se odvijao uglavnom na tu temu, ali dakako bilo je govora i o razvoju obrtništva, malog i srednjeg poduzetništva, fondovima Europske unije, intenziviranju i radu netom osnovane lokalne razvojne agencije Vjeverica. Već smo mi do sadašnje suradnje nekoliko projekata i kandidirali s područja općine Drenovci, a sad će to biti malo lakše i intenzivnije, čvršće. Sada imamo razvojnu agenciju lokalnu koja vodi brigu o svim projektima i iz gospodarstva i ovdje i potporu daje u pripremi ovih projekata za fondove. Župan Galić je ovoga puta je ponovio da je za osnivanje razvojnih agencija u općinama i gradovima, jer lakše će se dolaziti do sredstava iz Europske unije, zahvaljujući educiranim ljudima i suradnji sa županijskom razvojnom agencijom. Ako ne, bar jedan čovjek koji će direktno surađivati sa našom razvojnom agencijom i davati potporu gospodarstvenicima, davati potporu lokalnim jedinicama, mjestima i infrastrukturne projekte, a i za gospodarske projekte. Tijekom radnog posjeta, prvi čovjek županije posjetio je gospodarske i poljoprivredne subjekte na području Drenovaca. Andrija Marenić danas je uspješan mladi poduzetnik koji se uz pomoć oca bavi drvoprerađivačkom djelatnošću. Nakon što sam završio drvodjelsku tehničku školu u Vinkovcima, to je rekao moj put i na to ćemo krenuti, pa a i tata već se duže tim bavi, pa smo otvorili obrt i mladi da ćemo raditi. Ovaj mladi poduzetnik nada se kako će u dogledno vrijeme u ovom pogonu započeti konkretna proizvodnja i zapošljavanje ljudi. Klijenata je sve više, a onoga što nedostaje jesu trupci koji stižu na kapaljku iz hrvatskih šuma. Ne moramo osigurati ugovor jer ja ne mogu klijentima obećati nešto što nema. Tako da mi treba ugovor da mi mogli biti sigurni u radu. No unatoč krizi i poteškoćama 2011. godina bila je poslovno uspješna. 2011. za nas bila super, mi se nadamo da i ova 2012. bude ko prošla, bilo bi super. Prošle godine je prošlo negdje 200 kubika, što privatni šuma, što malo prodaje, što direkt iz hrvatskih šuma, a nadam se da će ove godine pa makar malo više od toga. U Spilanu u dogledno vrijeme planira se izrada proizvoda od drveta kao što je parket, slavonski pod i drugi proizvodi koji će naći svoje mjesto, nadaju se, na europskom tržištu. Budućnost je sigurno dobra, pogotovo za ulazak u Europu, novo tržište, tako da ja mislim da će biti sve u redu. Posjet župana i njegovih suradnika nije bio bez razloga. Čuli su probleme i vjeruju da će biti riješeni. Uzmali se u obzir da mladi odlaze iz sela, posebice Cvelferije, Andrija, koji je nakon školovanja odlučio ostati, svakako treba potporu da bi napredovao samim tim i razvijao svoj kraj. A o razvoju svoga kraja mnogo mogu reći u Lovasu. Dok su mnogima, kada je riječ o europskim fondovima, još uvijek upitnici iznad glave, tamo su takve teme odavno dobro poznate. Osim što znaju iskoristiti ono što im se nudi, imaju i što ponuditi Europi. Potvrdili su to i proslavom Vinkova, jednog od većih vinogradarskih blagdana. Mladi vinogradi, a stara tradicija. Tako bi se ukratko mogla opisati proslava Vinkova u Lovasu. Mi već tako godinama u mojoj generaciji, a prije toga puno generacija, slavi Vinkovo ili kako mi ovdje u Srijemu našem kažemo Vincenciju. Blagdan Svetog Vinka računa se kao prvi dan za vinogradarski posao. Iako najčešće to bude pod snijegom, ove godine Vinkovo u Lovasu kao da se održalo u proljeće. Kako je naša tradicija već i nalaže na Vincekovo, na Vinkovo, družimo se evo po vinogradima, danas je ovo lijepo vrijeme kao da i nije Vinkovo u sred zime, gdje se evo vrši prvo takozvano rezidba loze i blagoslov vinograda, a naravno s time odmah i zalijevanje starim vinom da bi nam bila godina bolje rodna. Ovo sve odlaze, on je staviti pozivanje. Odlažeš tri štapcu, kraće onako, jedno 23 cm. Te se grančice stavljaju u vodu da se vidi nakon izvjesnog vremena u toplim uvjetima koliko će pupova krenuti, da li se izmrsla ili nije se izmrsla. Ove godine nema ni snijega ni smrzavanja, a župan Galić uvjeren je da će i ova vinogradarska godina biti iznimno uspješna kao i prošla, za što su osim vremenskih prilika zaslužni vrijedni vinogradari i vinari. Mene veseli da je ovaj i poljoprivredna zadruga Lovas, a isto tako i ostali vode brigu i da investiraju, rade i pripremaju projekte za proširivanje investicije kod poljoprivrednog podrumarstva i
vinarstvo i dobro radi, zadruga dobro radi, inače u svim područjima. Nakon rezidbe uslijedio je blagoslov vinograda. Sima našim i ne uvedi nas u napas, nego izbavi nas od zloga. Vinogradi se blagoslove prema tradiciji jer svetac je povezan s vinogradima. Od prvih dakle, vremena crkve, crkva ne samo da blagoslove vinograde, blagoslove obitelji, ponajprije blagoslove ovoga usjeve, blagoslove različite druge stvari. Ponajprije blagoslov je za ljude. Vino je ono koje se prikazuje kroz trud, rad i nažuljane ruke. Isus Krist uzima baš vino kako bi bilo njegova krv postalo i time bi se čovjek okrepio. Upravo zbog toga, osim u pučkoj i u crkvenoj tradiciji, blagoslov vinograda zauzima posebno mjesto. A osim uspješne vinogradarske godine, Lovasu je već odavno sunce svanulo i na drugim područjima. Dok građanstvo još uvijek postavlja upitnike o europskim fondovima, Lovasu su takve teme odavno dobro znane. Mi smo se već prilagodili razno raznim apliciranjima i izradi projekata prema Europskoj uniji i fondom Europske unije, gdje se možemo i pohvaliti da smo dobar dio i dobar rezultat u tom smislu ostvarili. Zadnji je iz IPA projekta za pomoć u poslovnoj zoni, poslovna zgrada za pomoć poduzetništvu, koja u sebi sadrži 6 informatički uređenih ureda. Projekat je vrijedan 543 tisuće eura, od čega je 75% financirano sredstvima iz fondova Europske unije. A osim što znaju iskoristiti ono što im se nudi, Lovašani će nesumnjavo uz pomoć Svetog Vinka, dobra vina i gastro ponude imati prilike pokazati Europi svu čar kontinentalnog turizma ovog područja. Sredstvima Europske unije financiran je i projekt Nova metodologija i plan zapošljavanja za grad Vukovar. Dugoročno će doprinijeti povećanju usklađenosti između ponude i potražnje na lokalnom tržištu rada, a proveden je u suradnji Hrvatskog zavoda za zapošljavanje područne službe Vukovar, Agencije Hrast i grada Vukovara. Za trajanja provedbe projekta realizirane su mnogobrojne aktivnosti s ciljem intenziviranja suradnje članova lokalnog partnerstva i poboljšanjem stanja na lokalnom tržištu rada. Cilj projekta svakako je bio osnažiti samo partnerstvo, a s druge strane željeli smo jednim inovativnim pristupom, dakle jednom inovacijom doprinijeti nekako zajedničkom sagledavanju, boljem sagledavanju stanja na tržištu rada. Na taj način osmišljen je plan zapošljavanja u Vukovaru. To je pilot projekt u jednoj područnoj samoupravi, ali bit će primijenjen i na druge lokalne zajednice u Hrvatskoj. Samu metodologiju je izradio Institut za međunarodne odnose, dakle znanstvenog je karaktera. Metodologija je obrađena i kroz niz radionica i iskustava iz inozemstva. Jedna takva radionica održana je u Austriji. Kroz ove metode treba obrazovati što više ljudi, osposobiti ih za tražena zanimanja na tržištu rada. A projekt, čija je provedba trajala godinu dana, donio je i prve rezultate. Dakle, nekakav kraj bi bio da smo uspjeli osposobiti kroz sam projekt, dakle i platiti 25 osposobljavanja. To su bili pomoćni armirači, pomoćni tesari, rukovatelji rovokopačem i šivačice. Dakle, 25 osoba, evo, danas će dobiti neko svoje prvo zanimanje, možda prvo ili barem zanimanje s kojim će se lakše zaposliti. Riječ je o projektu vrijednom 115 tisuća eura. Prema svim pokazateljima i istraživanjima tržišta rada koja su provedena, primjerice u građevini ima potražnje za ovako osposobljenim osobama. Ovakav oblik edukacije i samog financiranja kao najvažnijeg dijela provođenja programa igra svakako značajnu ulogu da se promijeni ne baš vesela slika na tržištu rada. Ja bih rekla ne velika, nego enormno velika. Jer što se tiče nacionalnih sredstava, sami znamo u kakvoj je situaciji Hrvatska i samo Vukovarsko-srijemska županija. Ja bih rekla da je što se tiče tih izvora financiranja sve manje i manje novaca. Dugoročno gledajući, ovaj će projekt doprinijeti povećanju usklađenosti između ponude i potražnje na lokalnom tržištu rada. Iza nas je još jedan gotovo proljetni dan usred zime. Takvo vrijeme prema najavama prognostičara možemo zaboraviti. Od sutra nas očekuju temperature ispod nule sa snijegom. Kod nas se mjestimice očekuje stvaranje snježnog pokrivača. U srijedu, četvrtak i petak se vraća sunce, ali temperature odlaze u minus, spuštaju se i do minus 5. I za vikend slične temperature, ali će donijeti na oblaku sa slabim snijegom. Dakle, stiže zima, do duše sa zakašnjenjem.
Više doznajte u vremenskoj prognozi nakon sportskog izvješća. U Dnevniku toliko. Hvala što ste bili s nama i ugodan vam večer. Amarilis Vinkovci. Proizvodnja stočne hrane Otok. Proizvodnja pilića inkubatorska stanica. Kooperacija Silos Amarilis Njemci. Prijevoz i usluge prijevoza. Poljoljekarne. Amarilis. Sve za poljoprivredu. Novi Kia Rio s potrošnjom od 3,2 litre i nenadmašnim sedmogodišnjim jamstvom. Divljenje zajamčeno. Kia, najviše za vaš novac. Jednom davno imovinu smo uvijek morali držati na oku. Srećom, danas imamo HPB domaći tekući račun. Pouzdajte se u našu nenadmašnu dostupnost. Potražite nas u našim poslovnicama, na bankomatima i u svim uredima Hrvatske pošte. HPB. Josip Šarić više nije predsjednik rukometnog kluba Spačva. S dužnosti čelnog čovjeka vinkovačkog premijer ligaša odstupa nakon punih 12 godina, što podrazumijeva da odluka koju je donio, a na večerašnjoj klubskoj skupštini službeno obznanio, nije bila nimalo lagana. Pa više nego teški. Taj rukometni klub Spačva Vinkovci, koji sam zatekao u petom rangu hrvatskog rukometa, to je bila liga iz koje se moglo, kako jedan moj prijatelj kaže, ispast samo u kanal. Doveo sam je do Premijer lige i to do vrha te Premijer lige. I sada, u klubskom rezultatskom Zenitu, Šarić odlazi iz rukometa i to, kako kaže, iz osobnih razloga, što god to značilo. Njegova odluka je, podvlači, konačna i neopoziva. U sportu više nemam budućnosti. Ja sam zasićen radom, puno toga sam napravio, više se ne bi vratio u neki drugi sport, a u rukometu polako vrijeme za neke nove mlađe ljude koji imaju i želje i znanja i više volje i više energije na kraju, možda i više poznanstava i više načina naći neke sponzore i novce da bi klub uspješno radio. Klubski skupštinari večera su izglasali apsolutno povjerenje novom predsjedniku. On se zove Mirko, a preziva Mečić i osjeća se sposobnim nastaviti tamo gdje je Šarić stao. Mečićev prethodnik postavio letvicu izuzetno visoko, no novi čelnik ambiciozno najavljuje kako prostora za daljnji napredak rukometnog kluba Spačva i dalje ima. Pa svakako, u svakom slučaju još uvijek se može napredovati, može se, ne znam, postaviti još više ljestvica sad, plasiranje recimo u Europsku ligu i to je sad opet koliko budemo imali sredstava da to isfinanciramo. A klubske financije su za sad stabilne, moglo se čuti večeras na skupštini i to, konstrukcija je do kraja sezone zatvorena. Stolno tenisačice Vinkovačke Lokomotive u 10. kolu prve Hrvatske lige gostovale su u Jadranovu gdje su od domaćeg Svetog Jakova bile uspješnije rezultatom 4-1. Po pojedinačnu pobjedu ostvarile su Slađana Dragoljević protiv Leje Brnić, Mirela Šikoronja protiv Maje Juretić i Ena Botić protiv također Leje Brnić, a vinkovački par Šikoronja-Dragoljević bio je uspješniji od domaćeg Pavlović-Brnić. Domaćinu je utješnu pojedinačnu pobjedu donijela Andreja Pavlović, koja je u dramatičnom dvoboju porazila Enu Botić rezultatom 3-2, ali bilo je to bez ozbiljnijih posljedica za Lokomotivu. U vikendu za nama odigrano je i 14. kolo košarkaške A2 Lige Istok u kojem su obje momčadi s vrha ljestvice ostvarile gostujuće pobjede. Osječki Sokol triumfirao je u Županji 89-82, a Čačinačka Mladost u tjesnoj završnici porazila je Đakovački Meteor 72-70. Gostujućim bodovima osladili su se i Belišćani koji su vrijednosnice Osijek porazili s 30 razlike, te Virovitica koja je za 10 koševa bila bolja od Valpova, dok su čast domaćina u ovom kolu spasili Olimp Inspekt Inc. pobjedom 111-93 nad Vukovarom, te ekipa Klasija iz Slavonskog Broda, koja je rezultatom 87-77 bila bolja od Vinkovaca. Na ljestvici vodi Osječki Sokol s omjerom 13-1, Čačinačka Mladost ima također samo jedan poraz, ali i dvije utakmice manje od Osječana, pa je na tek četvrtom mjestu. Od klubova iz Vukovarsko-srijemske županije najbolje su plasirani Vinkovci, koji su drugi s omjerom 10-4, Županja je peta uz omjer 8-6, a Vukovar osmi sa 6-8.
Vremensku prognozu sponzorira Kreditna unija Jamstvo.